Gdje? Dojeli na polu vrijeme, na gdje završi prva godina i praktička. Koliko? 12? Posljedno si. A, ne, to je te noći. Pa da ti ja drugi te najvjerojatno pakao linke im pošli.
Aynen. Глаза. Başa bakalım emeğin mi?
Dobro, poleka. Što da ti pravi? Kupujeme za ovo osobnike.
dvije generacije trenutno sport. Moja sera nema pravo da se komanditi. Aha, Ja komanditi imam pravo da ovdje. dobro, jasno. Komanit ima vaša generacija? A najmanjite nema, na primjer.
Javi mu na Sukitave, za u subotu da planira. Ne, posle ovo što se javi. Subota u Kukovaču 1, 3.
Vali! Aj gore!
povezano, unutra su mogu zbog. Mnogo se misli da zboreš.
Що справиться? Да прокинем, сакаш? Влезе внутрь. Еще маленький. Переставим на шорты. Ajmo i zajedno nazad. Револтиран зашто Барсин му беше направен.